Mirko Filipović odradio je svoje posljednje obaveze u Japanu i sutra se vraća u Hrvatsku, nakon što je već nekoliko puta bio otpisivan. Cro Cup je u 43. godini osvojio novi veliki naslov i izazvao mnogo reakcija sa svih strana. U Hrvatskoj gotovo da nema čovjeka koji nije gledao novi trijumf Mirka Filipovića, pa se legendarni borac u novogodišnjoj noći izravno obratio navijačima. Malo, izgledam kao rakun, jel da svoje? Da imam još ispod drugog oka bio biš kao rakun, jel da? Sad si koninak bijaši, znaš kad se oni našminkaju sami. Fali mi ispod drugog, malo da budem kao rakun. S dugogodišnjim suradnikom Stipom Drvišem danas se opušta u Tokiju, a Drviš nam je govorio o emocijama i novogodišnjoj noći. Uživo smo se javljali na Facebooku ljudima i evo tako smo proveli novogodinu, popili smo dva piva svaki i opustili se napokon. I kakav je sad danas osjećaj? Su se slegle emocije, bilo je stvarno vrlo, vrlo emotivno u ringu. Bilo je stvarno emotivno, ono, radili smo dugo, pripremali se dugo i na kraju je sve super završilo. I ono, sad smo bili u gradu, ono, baš smo ispražnjeni, kako se kaže, emocionalno, tako da ono, dobro je osjećaj. Velika pobjeda Mirka Filipovića oduševila je cijeli borilački svijet. Stipe Miočić poručio je, sjajno je probuditi se i vidjeti svog brata Cro Cupa kako slavi, on je legenda. Bivši UFC-ov prvak BJ Penn kaže ovako, Mirko Cro Cup ostvario je stvarno veliku pobjedu, a na naslovnicama svjetskih portala stoji godina je 2016. a Cro Cup i dalje osvaja turnire u Japanu. Cro Cup je ponovno dokazao da godine nisu važne. Uostalom i Mirkove suze govorile su sve o tome koliko mu znači ova pobjeda i onda još emotivna posveta starijem sinu. Veliki pozdrav svima koji su mi dali podršku u Hrvatskoj. Svim gledateljima Nove TV, svim ljudima iz cijelog svijeta koji su mi slali poruke na moj Facebook. Veliki pozdrav mom Ivanu kojem želim posvetiti ovaj pojas. On je, sad će napuniti još malo 14 godina i to je moja prava sreća i moj ponos. Na put kući Mirko Filipović kreće sutra. Njegovo slijetanje nakon dugačkog puta iz Japana očekuje se sutra navečer oko 22:30.